Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Danas sam ja od supruga dobila ovu prekrasnu hortenziju. Jedan raskošni cvijet sa dvije cvjetne loptice. Prelijepim zelenim listićima. I cvjetićima u roza ružičastoj boji. Moja hortenzija će u mom boravku uživati neko vrijeme. A potom ću je ja presaditi u voćnjak. Ljepotica. Predivni i brojni cvjetići oblikuju jednu lopticu. Do sljedećeg susreta. Boa.